Od danas pa sve do 18. siječnja građani mogu pored spremnika odložiti božićna drvca koja su ukrašavala njihove domove tijekom prosinca. Raspored po mjesnim odborima, dakle u sva 34 mjesna odbora, je dan na našoj web stranici, tako da građani vrlo jednostavno i lako mogu doći do informacije gdje će biti prikupljanje i u kojem vremenu, u kojem razdoblju će biti prikupljanje tih borića. Borove i jelke samo odložite. Nemojte ih usitnjavati niti ih gurati u spremnike za miješani komunalni otpad. Ako ste u mogućnosti, možete ih odložiti u reciklažna dvorišta Mihačeva Draga, Pehlin i Jože Vlahovića. Ono što je jako bitno je da se svi ti borići daju dalje na oporabu, odnosno na preradu ovlaštenim koncesionarima. Riječanima i ove godine iz komunalnog društva Čistoća idu sve pohvale, jer je sve manje jelki i borova odbačeno na neprikladna mjesta. Ovo je već postala stvar navike. Dakle, već građani znaju za ovu našu aktivnost i što se toga tiče, zaista moramo priznati i pohvaliti naše sugrađane da prihvaćaju ovakav način odlaganja borova i da sudjeluju zapravo aktivno u svemu tome skupa. Čak i kada se neki borić malo zaostane ili nešto, onda dojave. Ne odlažite borove i jelke na neprimjerena mjesta. Sve informacije o njihovom odvozu potražite na web stranici Komunalnog društva Čistoća.